Dobrodošli natrag u pametnu košaricu. U ovom videu pozabavit ćemo se temom privatnih robnih marki i zašto su nezaobilazan dio svake pametne košarice. Privatne robne marke mogu se još zvati i trgovačke robne marke ili privatni brendovi, a sigurno ste se s njima već mnogo puta susreli dok ste obavljali kupovinu. Gotovo svaki veći lanac trgovina ima barem jednu prepoznatljivu privatnu robnu marku, a često je riječ o više marki za različite linije proizvoda. Dapače, neki lanci u svom asortimanu nude samo vlastite privatne robne marke. Jednostavno rečeno, to su proizvodi koji se ne prodaju pod imenom proizvođača, već pod imenom distributera, trgovačkog lanca koji ih stavlja na tržište. Obuhvaćaju razne proizvode, od hrane i pića do kućanskih potrepština i proizvoda za osobnu njegu. Zasigurno su vam neke od njih zapele iza oko na policama jer se nude po nižoj cijeni od sličnih proizvoda renomiranih brendova. Neke kupce brine da je zbog toga riječ o proizvodima niže kvalitete, no to nije točno. Dapače, jeste li znali da često isti proizvođači stoje iza renomiranih brendova i privatnih robnih marki? Prošli put sam spomenula kako kvalitetu proizvoda možemo provjeriti na deklaraciji, tako da pogledamo sastav. No na njoj se krije još jedna bitna informacija – proizvođač. Na deklaraciji nekih privatnih brendova jasno piše tko je proizvođač, no čak i ako ne možete iz prve naći tu informaciju, to ne znači da je nema. Samo morate znati gdje tražiti. Dva su načina na koji proizvođač neke privatne robne marke može biti naveden. Ili je naznačen kroz jedinstveni kod koji se nalazi u ovom malom krugu na deklaraciji, ili je navedena adresa proizvodnog pogona. Provjerimo sad tko je proizvođač ovog mlijeka. Na deklaraciji piše kod IT 1930CE. Kad provjerimo koji je to proizvođač, saznajemo da je riječ o Parmalat S.p.A. koji je Lactalis grupacije, kao i naš domaći Dukat. Pogledajmo sad ovu rižu koja je privatni brend jednog internacionalnog trgovačkog lanca. Ako pogledate na deklaraciju i potražite proizvođača, vidjet ćete da iza ove riže stoji brend koji zasigurno znate – Scotti. A jeste li znali da veliki internacionalni trgovački lanci često za svoje privatne brendove uzimaju lokalne proizvođače, koji su već omiljeni među njihovim kupcima? Što mislite? Tko je proizveo šunku za picu koja se skriva pod ovom privatnom robnom markom? Ako pogledamo deklaraciju, jasno vidimo da je šunka proizvedena u Hrvatskoj. Iako ne piše proizvođač, piše tvornica u kojoj je proizvedena, u Vrbovcu. Riječ je dakle o pikovoj šunki u drugom ruku. Možda ne prepoznajete ime ove majoneze, ali njenog proizvođača već znate i volite. Ovdje na deklaraciji napisana je adresa proizvodnog pogona, ulica Marina Čavića u Zagrebu. Riječ je o pogonu dobro nam poznate zvijezde. Isti trik možemo napraviti s kavom. Vidimo da se ova kava proizvodi u Sesvetama, a brzom pretragom adrese na internetu vidimo da je riječ o Ana Marija tvornici kave, koju poznajemo s polica. A sada ono što sve zanima. Ako je kvaliteta jednaka i ako iza privatnih brendova stoje poznati proizvođači, zašto je cijena niža? Odgovor je jednostavan. Kada trgovački lanac plasira proizvod kao vlastitu privatnu robnu marku, proizvođač se ne mora brinuti za pakiranje, distribuciju i promociju proizvoda, niti troškove koji idu uz to. To omogućava trgovačkom lancu da proizvod ponudi po nižoj cijeni od proizvođača, a to je odlično za nas, kupce. Dapače, neke privatne robne marke su i premium brendovi, a trgovački lanac garantira za njihovu kvalitetu svojim imenom. Često privatne robne marke imaju i svoje vlastite jedinstvene recepture, pa svoj omiljeni okus čokolade iz trgovačkog lanca primjerice nećete naći nigdje drugdje. Nije ni čudo što se sve više kupaca okreće i postaje vjerno privatnim robnim markama. Jeste li znali da čak 70% kupaca u Europskoj uniji vjeruje da su proizvodi pod privatnim robnim markama jednako kvalitetni kao i oni poznatih brendova? To se vidi i na našem tržištu, jer istraživanja pokazuju kako je svaki 5. proizvod u košarici u Hrvatskoj privatna robna marka. Čini se da će taj omjer rasti jer ljudi postaju svjesniji da mogu dobiti istu kvalitetu po manjoj cijeni. Zašto ne bismo uživali više, a platili manje? Za još savjeta kako dobiti više za svoj novac, pritisnite subscribe i dajte ovom videu palac gore.